Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u moju Hrvatsku. Kaže se, tko čeka, taj dočeka. Evo, mi smo najavljivali ovdje u našoj emisiji, vašoj i našoj, u mojoj Hrvatskoj, jedan veliki projekt koji je konačno priveden kraju. Kad kažem konačno, ne mislim da je dugo trajao. Nije dugo trajao s obzirom na to kakav je posao uložen unutra. Dakle, u pitanju je knjiga Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini 1991. 1995. godine u dva dijela, hrvatsko-englesko izdanje. I kao, nažalost, i sve druge knjige koje govore o strahotama kroz koje hrvatski narod prolazi kroz povijest, evo i ove knjige su poprilično debele, kako bi se reklo. U studiju pozdravljam hrvatskog generala Zlatana Miju Jelića, čovjeka koji je preko svojih leđa zapravo prenio ovaj projekt najvećim dijelom. Srdačan pozdrav, dobro nam došli u moju Hrvatsku. Hvala, pozdrav vama i svim vašim gledateljima, a posebno pozdrav hrvatskoj dijaspori i mojim dragim Hrvatima Herceg Bosne. Knjiga je prije desetak dana predstavljena u Državnom arhivu. Doista je bila impresivna posjećenost. Bilo je puno ljudi, puno važnih ljudi, puno ljudi koje zanima što se dogodilo, puno svjedoka koji su, nažalost, i preko svojih leđa prešli ono što se u knjizi opisuje i govori. Bilo je i onih koji su doista sudjelovali u radu ove knjige. Evo, možemo za početak barem nekoliko imena. Na prvim stranicama doista je velik broj suradnika. Ne možemo ih sve nabrojati, ali evo, barem nekoliko njih. Pa autori ove knjige, autori knjige Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini 1991. 1995. su Davor Marijan, znači naš poznati povjesničar, Ante Nazor, ravnatelj Memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata, moja malenkost i brigadir Petar Kolakušić. Pored njih imamo masu suradnika, to su uglavnom ratni zapovjednici iz Domovinskog rata, hrvatski branitelji i pojedine udruge proistekle iz Domovinskog rata. Rečeno je tamo što je cilj projekta, evo ja mogu i Davora Marijana citirati: zbog nametnutih kontroverzija i percepcije javnosti o nekim događajima potrebno izdvojiti ih i potkrijepiti dodatnim izvorima kako bi zaključci o njima bili što cjelovitiji i znanstveno utemeljeni. Dakle, kome je zapravo ova knjiga namijenjena? Oni koji su spominjani u knjizi jako dobro znaju što im se događalo. Pa ova knjiga je prije svega namijenuta i svjetskoj, pa mogu reći i hrvatskoj javnosti, svima onima koji naš obrambeni, osloboditeljski, domovinski rat iskrivljuju, mijenjaju činjenice, iskrivljuju povijest. A u ovoj knjizi posebno smo se osvrnuli na hrvatsko-muslimanski sukob u Bosni i Hercegovini, jer se u tom sukobu javnost, ne samo međunarodna javnost, već i hrvatska javnost, želi se žrtvu prikazati agresorom, a agresor se želi prikazati žrtvom, što je potkrepljenjen mnogim lažnim činjenicama i iskrivljavanjem povijesti u haškoj presudi našim uznicim koja je bila prije dvije godine u Hagu. Evo, možda još u početku, kako je, te dvije zapravo su knjige, evo sad sam, rekli ste da će biti na posljedku jedna, u tri dijela je, možemo malo čuti kako ste se odlučili, što staviti u prvi plan, što staviti uopće u tu knjigu, jer je, evo, nažalost je tragedija Hrvata u Bosni i Hercegovini, ne samo tamo, dugo je trajalo i puno žrtava je odnijela i događaja koji su tamo se zbili, doista je puno i trebalo bi knjiga i knjiga, ali evo, kako ste raspodijelili cjeline, na što ste se odlučili? Pa faktički ova knjiga ima tri cjeline. Prva cjelina je povijest, politička i vojna povijest Domovinskog rata kako u Hrvatskoj, tako u BiH, ali s posebnim osvrtom na hrvatsko-muslimanski sukob koje smo puno detaljnije obradili nego ove ostale operacije iz Domovinskog rata, čisto radi sramotne haške presude, kao što sam rekao u uvodu, gdje se agresor predstavlja žrtvom, a žrtvom agresori. U ovom dijelu knjige vidit ćemo puno dokumenata koji dokazuju suprotno. Vidit će hrvatska javnost puno dokumenata koji se prvi put pojavljuju i koje će prvi put hrvatska javnost vidjeti od, znači, dva sporazuma između pokojnog predsjednika Tuđmana i Alije Izetbegovića. Jedan je od 21.
1992. godine, gdje se u točci 3 Republika tadašnja Bosna i Hercegovina zahvaljuje Republici Hrvatskoj na enormnom prijemu izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, da je Hrvatska primila čak velik broj izbjeglica, čak iznad svojih mogućnosti. Imamo također i sporazum Tuđman Izetbegović, takozvani Splitski sporazum od 22. srpnja 1995. godine, koji se poziva na oživotvorenje vašingtonskih sporazuma, gdje se u prvoj točci stoji da Republika i Federacija Bosne i Hercegovine pozivaju Republiku Hrvatsku da hitno pruži vojnu i svaku drugu pomoć Bosni i Hercegovini u obrani od agresije, posebno u okolici Bihaća, što je Republika Hrvatska prihvatila, kraj citata. Znači, i vidit ćemo mnoge druge sporazume, mnoga pisma. Pismo, rećemo, Sefera Halilovića koji izvješćuje Aliju Izetbegovića, Središnji odbor SDA, Predsjedništvo BiH, ministra obrane, ministra unutarnjih poslova od zločinin nad Hrvatin u Grabovici, od zločinin nad Hrvatin u Uzdolu. I to pismo Sefera Halilovića koje je napisao Aliju Izetbegović ima je i Haški sud, bez obzira što je u Grabovici ubijeno 32 civila, što je Uzdolu ubijeno 29 civila i 12 zarobljenih vojnika. Optužnica za te zločine nije podignuta i masu drugih dokumenata gdje će hrvatska javnost biti upoznata sa istinom o Domovinskom ratu, a posebno o hrvatsko-muslimanskim sukobima. Mi smo rekli ovaj zadnji dio, ova knjiga, znači kako ste i, Mario... I znači drugi dio knjige je prilog istraživanju zločina nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini i izvori hrvatsko-muslimanskih sukoba, a treći dio knjige je popis ubijenih civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane koje su ubile, znači, postrojbe vojske Republike Srpske, Jugoslavenska narodna armija i paravojne četničke snage i popis ubijenih civila i zarobljenih vojnika Hrvatskog vijeća obrane koji su ubili pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine i postrojbe muđahedina koji su bili pod izravnim zapovjedanjem armije Bosne i Hercegovine. I u ovoj knjizi ćete vidjeti i slike gdje je Alija Izetbegović na sastanku sa zapovjednicim tim muđahedinskim postrojbin. Postoje također i slika Rasima Delića koji je bio zapovjednik armije BiH, koji je također na sastanku sa zapovjednicim nekih od tih muđahedinskih postrojbi. Znači, u ovoj knjizi do sad je obrađeno, znači, 3261 ubijeni hrvatski civil i zarobljeni pripadnik Hrvatskog vijeća obrane. Od toga je, odnosno srpske postrojbe zajedno s Jugoslavenskom narodnom armijom i paravojnim četničkim postrojbama su ubili 2033 civila i zarobljenog vojnika, a armija Republike Bosne i Hercegovine i muđahedinske postrojbe su ubili 1228 vojnika i zarobljenih civila. Ali također želi naglasiti da ovo nije kraj našeg istraživanja, ovo je ono što smo do sad istražili. Knjiga na hrvatskom izdanju se sad tiska i ako Bog da, bit će gotova do 1. kolovoza ove godine i u toj knjizi imamo još novih podataka koji ćemo dodati već na ove postojeće zločine koji su napravili Srbi i Muslimani nad hrvatskim civilima i pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. Evo, ovo je inače, znači, tiskano, pola je na hrvatskom, pola na engleskom jeziku. Evo, možemo, na primjer, kako ste zapravo objasniti, kako nekome tko možda je negdje mu u uhu da je ovdje bio 90. rat, tko možda zna gdje je Hrvatska, tko istražuje evropsku povijest, što ste mu primjerice, kako ste objasnili koji su uzroci rata u Hrvatskoj, Republici Hrvatskoj i naravno u Bosni i Hercegovini? Pa prije svega uzroci rata, znači jer je rat prvo počeo u Republici Hrvatskoj, uzroci rata je velikosrpska agresija i stvaranje Velike Srbije. Taj projekt stvaranja Velike Srbije nije počeo, znači, u ovom Domovinskom ratu. Svak ko malo više prati povijest,
vrlo dobro zna da taj velikosrpski projekt i stvaranje Velike Srbije je počeo još sredinom, odnosno u prvoj polovici 19. stoljeća, gdje Vuk Stefanović Karadžić 1836. već piše dijelo Srbi svi svuda, na što se nastavlja Ilija Garašanin na Čertanijan 1844. A već 1891. vojni i politički krugovi tadašnje kraljevne Srbije evropskim diplomacijama šalju etnografsku kartu srpskih zemalja koja je tiskana 1892. koje su tiskali znači tadašnje ministarstvo za prosvetu i crkvene poslove Kraljevine Srbije i već na toj etnografskoj karti znači srpskih zemalja se vidi Velika Srbija koja ide do Varaždina, do Raše u Istri, koja izlazi na dva mora, dolinom Drvara izlazi na Egejsko more i obuhvata cijelu istočnu, skoro cijelu istočnu obalu Jadranskog mora. Znači, onda ide 41. homogena Srbija od Stefana Moljevića i normalno memorandum Sanu sa ideologom Dobricom Ćosića. Znači, ovo je jedna druga priča. Faktički, ovo može biti cijela jedna emisija. Znači, taj velikosrpski projekt je na djelu već 150 godina i završni udarac te Velike Srbije trebalo je biti znači, u ovom domovinskom ratu. Taj rat je se iz Hrvatske 92. prenio u Bosnu i Hercegovinu i znači uzrok svih ratova na prostoru bivše Jugoslavije krajem 90. godina je velikosrpska politika koja je želja, odnosno krajem 90. godina je velikosrpska politika koja je željela stvoriti Veliku Srbiju. Ja sam pogledala dakle, jedan fini, kratki presjek o tome što se događalo po bojišnicama diljem Hrvatske. Evo, mene je naravno zanimala istočno-slavonska bojišnica. Doista izdvojeni i opisani najvažniji događaj. Sad mene zanima kako ste vi koji ste bili zapravo u vojsci, jedna je stvar biti novinar, a druga stvar je biti pod oružjem. Kako i kad se primijetilo da će se rat polako stišavati ovdje u Hrvatskoj i da će se, i da se zapravo malo pomalo seli u Bosnu i Hercegovinu? Pa da će se rat prenijeti u Bosnu i Hercegovini, to je se vidjelo već i 91. godine. Jer evo mi imamo apsurd u Haškoj presudi da je Hrvatska proglašena agresorom na Bosnu i Hercegovini, a za to nema ni jedan dokaz. Ako već možemo pričati o agresiji, onda možemo pričati o agresiji na Hrvatsku iz Bosne i Hercegovine. Jer već 91. godine, znači već početkom kraj 9. početak 10. mjeseca su već tada, znači Jugoslavenska narodna armija i potpomognuta paravojnim četničkim postrojbama, vrše agresiju na Dubrovnik i Dubrovačkog zaleđe preko jugoistočne Hercegovine. Znači, tada kad je napadnut Dubrovnik i Dubrovačko zaleđe preko jugoistočne Hercegovine, u tom periodu je znači spaljeno hrvatsko selo Ravno koji se nalazi u jugoistočnoj Hercegovini i posebno šokantna u to vrijeme bila je izjava tadašnjeg predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića koji je na dnevniku televizije Sarajevo tadašnje upitan kako komentira napad iz Bosne i Hercegovine na Hrvatsku, ispaljivanje bosansko-hercegovačkog sela Ravnog u kojem su Hrvati bili. Znači, apsolutna većina, on je na to pitanje odgovorio da ovo nije naš rat. Znači, svakom je koje imalo pratio situaciju i koje pratio ove povijesne okolnosti, bilo jasno da velikosrpska agresija iz Hrvatske da će se prenijeti u Bosnu i Hercegovinu i da je cilj Srba ostvariti tu kartu Virovitica, Karlovac, Karlobrag, normalno sa cijelom Bosnom i Hercegovinom. Ja vjerujem čak i da su događaje oko Vukovara, ono što je zapravo za velikosrpske agresore predugo trajalo, su pretpostavili misli kako će to puno brže odraditi, da je i taj događaj puno toga zapravo značio u budućnosti. Pa sigurno da su borbe za Vukovar
usmjerile domovinski rat u jednu pozitivnu fazu za hrvatski narod, jer Srbi su mislili da će puno prije riješiti pitanje Vukovara i da će se snagama iz istočne Slavonije, da će se srpske snage iz istočne Slavonije vrlo brzo spojiti sa snagama iz zapadne Slavonije i da će te snage zajedno krenuti ka Zagrebu. Ali velikosrpski agresor je, zahvaljujući nadljudskim naporima branitelja Vukovara, slomio zube. Zadržali su se dugo, dugo i puno više nego što su planirali. I sigurno da su branitelji Vukovara slomili tu najžešću agresiju na hrvatsku državu. Mi, primjerice, 12. mjesec 1991. pamtimo po tome što se već u zraku počelo osjećati da će ipak međunarodna zajednica se trgnuti i da će učiniti nešto da se zaustavi pokolj koji se po Hrvatskoj događa. Ali što je međunarodna zajednica šire činila? Koje ste vi, primjerice, događaje ovdje koji su važni opisali u knjizi, a koje su važni ne samo za one koji proučavaju hrvatsku povijest izvan granica naše domovine, nego i za mlade generacije koje su rođene i stasale zapravo nakon domovinskog rata? Gledaj, u ovoj knjizi su znači opisane operacije u svim dijelovima Hrvatske. Znači i u dalmatinskom zaleđu i na Banovini i Kordunu, istočna Slavonija, zapadna Slavonija, ali smo u ovoj knjizi baš zbog haške presude najdetaljnije i najkonciznije opisivali, znači, hrvatsko-muslimanski sukob, da prikažemo da je haška presuda, gdje je hrvatska država proglašena agresorom na Bosnu i Hercegovini, a hrvatski narod proglašen i Herceg Bosna, znači zajedno s hrvatskom državom, dio udruženog zločinačkog poduhvata, i zato smo se u ovoj knjizi najviše bazirali na hrvatsko-muslimanski sukob i u ovoj knjizi smo donijeli masu dokumenata i argumenata koji to pobijaju i koji govore da bez hrvatskog naroda i bez Republike Hrvatske ne da Bosna i Hercegovina ne bi bila obranjena, već pitanje da li bi muslimani u Bosni i Hercegovini ko narod uopće opstali da nije bilo hrvatske države i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I zato u ovoj knjizi ima masu tih dokumenata i ova knjiga pokazuje koji je uzrok i ko je počeo sukobe i gdje su početi sukobi između Hrvata i muslimana u Bosni i Hercegovini. Ajde, ako treba, idemo pučko-školski primjerice. Ako smo sad na studiju povijesti, ako profesor postavi pitanje kako i gdje je počeo hrvatsko-muslimanski sukob, kako bi student trebao odgovoriti? Pa, hrvatsko-muslimanski sukob već do prvi čarki između Hrvata i muslimana došlo je prvo u općini Rama. Kad su muslimani početkom rujna napali Hrvatsko vijeće obrane u Rami. I prva žrtva tog sukoba bio je pokojni Franjo Zadro. Mislim da je to bio kota Crni vrh, mislim 2.10.1993. godine. Odnosno 1992. godine. 1992. godine. Pa se taj sukob polako širi prema središnjoj Bosni. Prije toga želio bi naglasiti da bez Hrvatskog vijeća obrane i Republike Hrvatske 1992. Bosna bi šaptom pala. Jer muslimanski politički vrh uopće se nije spremao za sukobe u Bosni i Hercegovini. Znači, već 1992. godine Srbi su do ljeta 1992. godine držali preko 70% Bosne i Hercegovine. Muslimanski narod koji je bio u mnogim općinama u većini ili u značajnoj većini uopće nije pružio otpor velikosrpskom agresoru ili je pružio zanemariv otpor. Dok je, rećemo, znači, gdje hrvatski narod bio u većini ili gdje ga je bilo u znatnom broju, Hrvati su pružili žestok otpor velikosrpskom agresoru. Rećemo, obrana Mostara i doline Neretve u travnju mjesecu 1992. godine od predsjedništva Bosne i Hercegovine povjerena je
Hrvatskom vijeću obrane, jer su muslimani bili neorganizirani. Čak obrana Žepča, Maglaja, Zavidovića, gdje su Hrvati bili apsolutna manjina, također je povjerena Hrvatskom vijeću obrane. A zašto su muslimani nespremno dočekali te sukobe sa velikosrpskim agresorom? Jedan od razloga što je njihov politički vrh stalno kalkulirao i jedan od ciljeva je njihov bio ostanak u krnjoj Jugoslaviji, jer su 14. srpnja 1991. godine potpisan takozvani historijski sporazum od hrvatska javnost, pa čak i bosansko-hercegovačka javnost o tom skoro ne zna ništa, znači između Srba i muslimana. U ime muslimanskog naroda taj sporazum je potpisao Mohamed Filipović, a u ime Srba taj sporazum je potpisao Radovan Karadžić, a prvi put je taj sporazum objavljen 1. kolovoza, znači 1992. u Beogradu. I nakon te agresije i protjerivanje muslimana iz istočne Bosne i sjeverozapadne Bosne, znači ti muslimanski prognanici dolaze u dijelove središnje Bosne u Hercegovinu, gdje su Hrvati i muslimani dotadan živjeli u miru, gdje su Hrvati bili ti koji su se organizirali i koji su se suprotstavili velikosrpskom agresoru. I u postrojbama Hrvatskog vijeća obrane bilo je značajan broj muslimana koji su se rame uz rame sa svojim susjedima borili protiv velikosrpske agresije. Dolaskom tih prognanika odjednom se etnička struktura mijenja. A pogotovo do tenzija dolazi kada je iz JNA, znači u armiju Bosnu i Hercegovine dolaze časnici koji su u ratu u Hrvatskoj bili na strani JNA i koji su zajedno sa srpskim časnicima u postrojban Jugoslavenske narodne armije vršili mnogobrojne zločine nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. Znači, nakon tih sukoba u općini Rama, rećemo, jedan od najvećih incidenata do tad je bio 10.10.1992. godine, kad je na ulazu u Travnik, na punktu koja je držala armija BiH, kad su na punktu u osobnom automobilu iz zasjete ubijeni izrešetan zapovjednik Travničke brigade gospodin Ivica Stojaka, načelnik brigade Zvonimir Gašo je teško ranjen. I muslimani već tadan uviđaju da im se sužava životni prostor i da ne mogu povratiti položaje koji su izgubili u proljeće i ljeto 1992. od srpskih postrojba i polako prave plan da taj svoj životni prostor nadoknade na štetu Hrvata. Rećemo, prvi ozbiljan zločin i čišćenje, etničko čišćenje hrvatskih sela desio je se, znači, u središnjoj Bosni u mjesecu siječnju 1993. godine, kad još nije bilo uopće otvorenih sukoba između Hrvata i muslimana. Taj sukob je se desio u dolini Lašve na granici općina Zenica i Busovača. To su dva mala hrvatska sela, Gusti, Grab i Dusina. Jedno pripada općini Zenica, jedno općini Busovača. I tada su postrojbe armije Bosne i Hercegovine ušla u ta dva mala sela. Sve su kuće spalili, Hrvate protjerali i ubili su 16 civila i nekoliko zarobljenih vojnika. Zanimljivo je da do sukoba između armije Bosne i Hercegovine i HVO-a ne dolazi ondje gdje su Hrvati većina, već gdje su muslimani apsolutna većina. Rećemo, otvoreni sukobi što se tiče Hercegovine počinju već u drugoj polovici ožujka. 20. ožujka 1993. godine u Jablanici se održava sastanak između načelnika općine Konjic, Jablanca i Hadžići na čelu sa doktorom Safetom Ćibom,
koji donose tadan odluku i kreću sa etničkim čišćenjem Hrvata iz Sjeverne Hercegovine. Znači, sa sjevera općine Konjic prema Jablanci. I već od početka, znači od druge polovice ožujka do početka travnja 1992. su muslimani protrali i spalili sva sela od Ivan Planine prema Jablanci u općini Konjic i već su tada ubili 18 civila i zarobljenih vojnika Hrvatskog vijeća obrane. Dobro, generale, tu se stvarno, ja sjećam, konstantno su se tamo zločini događali u Bosni i Hercegovini. Kako je primjerice međunarodna javnost reagirala, ona odgovorna, politička? Što se to sve zapravo moralo dogoditi da bi došlo do Vašingtonskog sporazuma? A znači, što se tiče Vašingtonskog sporazuma, Vašingtonski sporazum je nastao, znači, početkom 1994. godine, kad je međunarodna zajednica uvjedla, ili ja bih rekao točnije Amerika, da se zaustavi rat između Hrvata i muslimana. Ali ja bih se vratio prije sporazuma od međunarodne zajednice koja je pokušala zaustaviti rat u Bosni i Hercegovini. Znači, prije Vašingtonskog sporazuma postojala su tri inicijative, znači međunarodne zajednice, da se zaustavi rat u Bosni i Hercegovini i da se napravi političko uređenje Bosne i Hercegovine. Znači, zašto to govorim? To govorim iz razloga jer su jedini Hrvati bili koji su pristali na sva ta tri ponuđena sporazuma međunarodne zajednice. Znači, prvi sporazum je bio takozvani Kutiljerov plan koji je, odnosno međunarodna zajednica, predstavila 18.3.1992. godine prije nego što je počeo otvoreni sukob u Bosni i Hercegovini. I mora naglasiti da je taj plan odbilo muslimansko političko vodstvo. Taj plan je odbio, znači, Alija Izetbegović. Onda imamo drugi plan. Znači, početkom siječnja 1993. godine, to je Vensovenov plan. To je plan o kantonizaciji Bosne i Hercegovine. Taj plan su odbili, znači, srpski predstavnici. Ali po Vensovenovom planu, koji je planirao kantonizaciju Bosne i Hercegovine, nakon tog plana, rećemo, tadašnji ministar obrane Bože Rajić je dao zapovijed po tom planu međunarodne zajednice u onim kantonima gdje su Hrvati u većini, da se pripadnici armije Bosne i Hercegovine podrede HVO-u. A u onim kantonin gdje su muslimani u većini, da se pripadnici HVO-a podrede armiji Bosni i Hercegovini, znači što su muslimani odbili, što je se već tada vidjelo da igraju duplu igru, da jedno misle, drugo govore, a treće rade. I onda imamo, znači, treći plan, to je Owen Stotelbergov plan, kojeg je međunarodna zajednica predstavila 20. kolovoza 1993. godine. Taj plan je predviđao uniju tri republike, odnosno triju republika. Opet su taj plan odbili Srbi. Zašto je bitan taj plan? Znači, međunarodna zajednica je po tom Owen Stotelbergovu planu predviđala uniju tri republika. I 28. kolovoza 1993. Hrvati u Herceg-Bosni proglašavaju Hrvatsku republiku Herceg-Bosnu. I to u Hagu govore da su Hrvati se htjeli odvojiti proglašavajući republiku, znači da su htjeli cijepati Bosnu i Hercegovini, što je neistina. Znači, međunarodna zajednica predlaže Unije republike. Ne predlaže ni Tuđman, ni Boban, ni hrvatski predstavnici u Bosni i Hercegovini. Znači, međunarodna zajednica je predložila Uniju triju republika u Bosni i Hercegovini i samo po planu međunarodne zajednice Hrvati proglašavaju Hrvatsku republiku Herceg-Bosnu u sklopu Bosne i Hercegovine kao dijelu, znači, Bosne i Hercegovine. Još jedan od razloga koji je doveo do hrvatskog muslimanskog sukoba i premoći muslimana u središnjoj Bosni, što smo također naveli u ovoj knjizi,
što hrvatska javnost, međunarodna javnost, pa mogu reći i BiH javnost uopće ne zna. Ključno je 4. lipnja 1993. godine Vijeće sigurnosti proglašava rezoluciju 836 6 zaštićenih zona u Bosni i Hercegovini. Znači to su Bihać, Sarajevo, Tuzla, Žepa, Goražde i Srebrenica. Nakon tih 6 zaštićenih zona, znači zona gdje nema više ratnih sukoba, Muslimani izvlače snage iz istočne Bosne i prebacuju ih u središnju Bosnu. I već 8.6. počinje brutalna agresija na središnju Bosnu. A pokojni predsjednik Tuđman, što je vidljivo iz transkripta između pokojnog predsjednika Tuđmana i Zelije Izetbegovića, već 11. lipnja 1993. u Zagrebu na sastanku s Alijom Izetbegovićem prigovara Aliji Izetbegoviću kako je 7.500 pripadnika armije BiH iz istočne Bosne prebacio u središnju Bosnu i izvršio agresiju na hrvatski narod u središnjoj Bosni. Prekomplicirana povijest. Ono što se često spominje, a to je Bihačka krajina i spašavanje zapravo hrvatskih snaga, spašavanje u Bihačkoj krajini, a opet nakon ne ovih 30 godina, naravno ranije je počelo, opet se okreće i pričaju se druge priče što se tamo događalo. Ovdje ima puno dokumenata, puno svjedoka. Gledajte, to je opet isto posebna priča za sebe. Povijest se stalno želi falsificirati, pa tako i po pitanju Bihaćke krize. Znači, Bihać je 2 puta bio pred padom. 2 puta su bili u pitanju dani da velikosrpski agresor zauzme Bihać i Bihaćku krajinu i sigurno da su ga zauzeli da bi veći genocid u Bihaću bio počinjen nego što je bio počinjen u Srebrenici. Znači, prva Bihaćka kriza je bila krajem 1994. godine. Već ovo što sam spomenio, rezolucijom Ujedinjeni naroda 836 od 4. lipnja 1993. kad je Bihać proglašen demilitariziranom zonom. Znači, od početka lipnja 1993. oko Bihaća se nisu vodile neke specijalne borbe. Zahvaljujući uspjesim hrvatskih snaga oslobođenjem Kupresa i prelaska hrvatskih snaga u ofanzivu u Livanskom polju, armija Bosne i Hercegovine u Bihaću donosi odluku da pokrene ofanzivu protiv srpskih snaga i da ih odbace od Bihaća. I planiraju vojnu operaciju koja se zove Grmeč, koja traje od 24. listopada do 10. studenog. Znači, u toj operaciji armija Bosne i Hercegovine pokreće ofanzivu protiv srpskih snaga, a Srbi su bili zaprepašteni jer znaju da je to demilitarizirana zona i nisu očekivali ofanzivu muslimanskih snaga. I u toj ofanzivi iz početka muslimani imaju velike vojne uspjehe i oslobodili su ogroman teritoriju na desnoj obali Une. Ali u kontraudaru Srbi vraćaju sve izgubljene teritorije i do 17. studenog dolaze, 94. godine, dolaze do 2 km do Bihaća. I onda hrvatske snage, znači Hrvatska vojska i Hrvatskog vijeća obrane, pokreću operaciju zima 94. koja iđe Livanjskim poljem, odnosno desnom i lijevom stranom Livanjskog polja, po teškim vremenskim uvjetima, koja traje od 29.11. do 24.12. znači sve do badnjeg dana, i oslobađa preko 200 kvadratnih kilometara i prisiljava srpske snage da zaustave ofanzivu na Bihać i jedan veliki dio svojih snaga prebacuje ponovo na Livansko polje da hrvatske snage ne bi presjekli komunikaciju Banja Luka, Drvar, Grahovo, Knin i
Znači, tom operacijom prvi put se spašava Bihać i Bihaćka krajina. Drugi put, kad je Bihać bio pred padom, to je bilo znači sredinom srpnja 1995. godine. I onda dolazi do potpisivanja ovog već spomenutog sporazuma, takozvanog Splitskog sporazuma koji su potpisali znači iz hrvatske strane predsjednik Tuđman, Krešimir Zubak, a s muslimanske strane su ga potpisali Alije Izetbegović i Haris Ilajdžić, gdje sam već u uvodu emisije govorio šta piše u prvoj točci tog sporazuma, da muslimani pozivaju Hrvatsku da hitno pruži vojnu i svaku drugu pomoć, posebno u okolici Bihaća. Ali postoji i pismo koje smo naveli u ovoj knjizi, gdje tadašnji gradonačelnik Bihaća Adnan Alagić 22. srpnja 1995. godine piše predsjedniku Tuđmanu, između ostalog u tom pismu navodi da je Bihać faktički pred padom, da mu hitno treba pomoć, da se oni jedino uzdaju uz hrabre borce 5. korpusa i prijateljski hrvatski narod. Također postoji pismo isto koje se može pročitati u ovoj knjizi zapovjednika 5. korpusa Atifa Dudakovića koji piše ministru Šušku i generalu Bobetku, gdje također traži angažman hrvatske vojske, gdje traži pomoć i gdje u tom pismu navodi da se za obranu Bihaća rame uz rame bore pripadnici 5. korpusa i hrabri bojovnici HVO-a, to citiram, navodi iz pisma. Također je jako bitno ovdje spomenuti, znači da je svo vrijeme, znači opsade Bihaća, bila uspostavljena zrakoplovna linija, znači vojni helikopteri koji su s aerodroma u Zagrebu iz baze Lučko, znači prevozili vojnu, humanitarnu, medicinsku i svaku drugu pomoć Bihaćkoj krajini. Znači oni koji su svjedoci tog vremena sjećaju se i da je u ljeto 95. jedan od tih helikoptera pogođen protizračnom granatom neđe u okolici Slunja i da je tadan u helikopteru bio i zajedno s posadom i ostalim članovima posade poginio Irfan Ljubijankić, tadašnji ministar vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Znači, masa dokumenata koja pokazuje i dokazuje da bez Republike Hrvatske i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini Bihać i Bihaćka krajina uopće ne bi bila obranjena od velikosrpskog agresora. Dobro, koji je onda smisao obezvređivanja uloge Hrvatske u vrijeme rata u Bosni i Hercegovini ili bolje rečeno, možda pitanje, mada je nezahvalno govoriti što bi bilo kad bi bilo, ali da nije bilo Hrvatske, što bi se zapravo tamo događalo? Prilično nezahvalno, ali evo. Pa evo već to ponavlja nekoliko puta. Znači, prva stvar, da nije bilo Hrvatske i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina prvo ne bi bila međunarodno priznata. Znači, kad su Srbi 9.1.1992. godine proglasili Republiku Srpsku, već 21.2. i 1.3. je bio referendum o samostalnosti, referendum koji je odlučivao o samostalnosti i suverenitetu Bosne i Hercegovine. Na tom referendumu Hrvati su izašli i plebiscitarno dali su potporu znači jedinstvenoj i nedjeljivoj Bosni i Hercegovini. Da Hrvati tada nisu izašli i podržali jedinstvenu i nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu, Bosna i Hercegovina nema šanse da bi nakon toga međunarodno bila priznata. Nakon tog referenduma samo nekoliko dana kasnije uslijedili su priznanje od svih država, a Hrvatska je jedna od prvih država koja je međunarodno priznala Bosnu i Hercegovinu. Svo vrijeme rata u Bosni i Hercegovini preko Republike Hrvatska je išla vojna i svaka druga pomoć ne samo za armiju BiH, već i za muslimane u Bosni i Hercegovini. Posebno zanimljivo je istaći da je 30. svibnja 1992. godine na Zagrebačkom velesajmu oformen prvi krajiški bataljon od muslimana koje je Republika Hrvatska naoružala, opremila i poslala u središnju Bosnu. 27. lipnja 1992. godine u Klani kod Rijeke Hrvatska je obučila
naoružala i opremila 7. krajišku brigadu i opet je poslala na ratište u središnju Bosnu. Znači, to su dvije postrojbe koje je Hrvatska obučila, naoružala i opremila i poslala na ratište u središnju Bosnu. Ali što je najtragičnije, te dvije postrojbe 93. su se spojili u jednu postrojbu, takozvanu 17. krajišku brigadu, koja je zajedno sa muđahedinskim postrojbama izvršila najveće zločine nad Hrvatima središnje Bosne od Bugojna, Travnika, Novog Travnika, Vitesa. To je najveća tragedija. Evo imamo sad ovih 20-ak posljednjih minuta. Posvetit ćemo upravo tome što ste sad spomenuli, dakle žrtvama. Evo ovdje nabrojane su sve. Vjerojatno će se vremenom još javiti ljudi koji znaju za zločine, koji još nigdje nisu zapisani. Zašto je toliko vremena trebalo, zašto to ranije nije napravljeno, ali evo, bolje ikada nego nikada. Dakle, možemo malo, riječ brojka mi je uvijek teška izgovoriti kada govorimo zapravo o ljudima. Kako ste došli do podataka, koliko je zapravo ubijenih civila, koliko je tu žena, koliko je djece, jer je prilično pedantno zapravo ovdje nabrojano o kome je riječ. Uz opasku autora, dakle, svih vas da je popis otvoren za one koji ovdje na ove svijetle, ali zapravo crne stranice hrvatske povijesti, povijesti Bosne i Hercegovine nisu zapravo sva imena unesena, vjerojatno će vremenom biti nadopunjavano još. Pa potreba za objavljivanjem znači zločina nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini je počela, odnosno ukazala se prije 10 godina kad smo shvatili da ne postoji jedan popis ubijenih civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Kad smo shvatili da se zločini nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini prešućuju, umanjuju, ignoranaziraju i ti se zločini uopće ne procesuiraju. Apsolutno veliki broj ovih zločina nije procesuiran. Sa istraživanjem smo počeli prije 10 godina. Za ovo istraživanje smo koristili, odnosno istraživanje smo radili, uglavnom radili smo terensko istraživanje preko suradnika koji su navedeni na knjizi. To su uglavnom ratni zapovjednici, hrvatski branitelji i udruge proistekli iz Domovinskog rata. Također, u radu ove knjige koristili smo i već objavljene neke knjige o zločinima, ali te su knjige uglavnom bile lokalnog karaktera. Znači, ovo je prva knjiga i najdetaljnija knjiga koja je obradila zločine nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini koji su počinili vojska Republike Srpske, Jugoslavenska narodna armija i paravojne četničke postrojbe s jedne strane i posebno su obrađeni zločini koji su počinili Armija Republike Bosne i Hercegovine i muđahedinske postrojbe s druge strane. U ovoj knjizi su znači navedeni koliko je vojnika, koliko je civila, koliko je žena, koliko je djece. Pošto je bio specifičan način rada, pošto je prošlo dosta vremena, mi smo u knjizi naveli da molimo sve one kad pročitaju ovu knjigu, ako su primijetili neku grešku, ako su primijetili da je neko zaboravljen, da nam pošalju podatke na broj Memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata i u novom izdanju ćemo greške ispraviti, a one koji nisu upisani ćemo nadopisati. U ovoj knjizi, znači, u većini slučajeva imamo i opisano način na koji su ti ljudi ubijeni. Evo, ja ću još jednom ponoviti ovo do sad što je istraženo, znači to je 3261 civil i zarobljeni pripadnik Hrvatskog vijeća obrane. Od tog su Srbi ubili 2033 civila i zarobljenog pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, a Muslimani su ubili znači 1228 civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. I sad bi iskoristio ovu prigodu da ovdje spomenem
neki od tih zločina. Prvo smo obradili velikosrpske zločine, jer je velikosrpska agresija u uvodu rat i u Hrvatskoj, tako u Bosni i Hercegovini. Znači, prvi zločini koji su se desili nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini već su bili 1991. godine, znači za vrijeme agresije na Dubrovnik i Dubrovačkog zaleđe. Znači, od početka listopada do kraja studenog 1991. godine u općini Ravno je ubijeno 19 hrvatskih civila. Među njima je bio i Niko Brajlić, tadašnji tajnik HDZ-a Trebinje, koji je odveden sa svog radnog mjesta u Domu zdravlja u Trebinji i ubijen je najvjerovatnije u logoru Bileć. Zatim imamo od 7. do 10. travnja 1992. godine u općini Kupres ubijeno je 39 civila i zarobljenih vojnika. Njihova tijela su eskumirana iz nekoliko masovnih grobnica 1995. godine u općini Kupres. Zatim imamo 1. svibanj 1992. godine u općini Orašja, selo Vidovica i Kopanica, ubijeno je 25 civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. 8. svibnja 1992. godine u naseljima Laništa, Gorica, ulice u općini Brčko, ubijeno je 28 civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. 14. svibnja 1992. godine na platovu planine Vlašić, rejon Galca, ubijeno je 14 zarobljenih pripadnika HVO-a iz Travničke brigade. 22. lipnja 1992. godine u općini Stolac, selo Dabrica, kao je oslobođena dolina Neretve i velika većina općine Stolac, četničke postrojbe su u selu Dabrica ubili 15 civila starije životne dobi. Jedan od najvećih zločina u Domovinskom ratu se desio u selu Briševo, općina Prijedor, kada su srpske snage 24. na 25. srpnja 1992. godine upali u selo Briševo i u ta dva dana su ubili 62 civila, među kojima je bilo puno žene, djece, starije osoba, a mnogi od njih su ubijeni hladnim oružjem. Također bih spomenuo, nakon pada određenih sela u općini Odžak, 7. kolovoza 1992. godine u općini Odžak je ubijeno 71 hrvatski civil, od kojih je 39 iskopano iz masovnih grobnica nakon završetka rata, a za 32 civila se još traga. Posebno u Republici Srpskoj je stradala sjeverozapadna Bosna. Zašto govorim sjeverozapadna Bosna? U sjeverozapadnoj Bosni nije bilo uopće sukoba. U sjeverozapadnoj Bosni nije bilo HVO-a. Znači, u sjeverozapadnoj Bosni, recimo u općini Banja Luka, ubijeno je 106 civila. U općini Prijedor, sa već spomenutim selom Briševo, ubijeno je 187 civila. U općini Sanski most ubijeno je 95 civila. U općini Kotor Varoš 178 civila. I sad kad nadodamo općinu Laktaše, Prnjavor, Gradišku, znači imamo oko 650 ubijenih civila. Zamislite, ne daj Bože, da je neko na Kvarneru i Istri za vrijeme Domovinskog rata ubio 650 Srba. Ovo samo želim usporediti da je to bila dubina, da tu nema sukoba, da su to ubijeni ljudi koji su ubijani za vrijeme večere, ručka, za vrijeme rada na polju, za vrijeme dok su sjedili u dvorištu. Znači, da tu ima na stotine obitelji koji su ostali bez dva do čak šest članova. Rećemo, u jednom selu kod Prijedora je za Svetog Antu 13.6.1992.
godine za vrijeme obiteljskog ručka, kad se vratili nakon svete mise, ubijeno 6 članova obitelji Aćimović. Još bi spomenio da je u Sarajevu, za vrijeme znači opsade Sarajeva, ubijeno 481 hrvatski civil. Mislim, mogao bi nabrajati ovdje satima te zločine koji su sve zabilježeni u ovoj knjizi za sve općine gdje su Srbi vršili zločine nad hrvatskim narodom Bosni i Hercegovini. A sad bi se vratio, odnosno spomenio bi neke zločine koji su napravili pripadnici armije Bosne i Hercegovine nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. Kao što sam već malo prije rekao, znači prvi zločin dok nije bilo otvoreni sukoba bio je 26.1.1993. u Selman Gusti Grab i Dusina, kad je ubijeno 16, odnosno 15 hrvatskih civila i među njima je bio 16 Srbin, odnosno civil koji je bio srpske narodnosti. Zatim imamo selo Trusina koji se desio isti dan kad i Ahmići. Znači 16. travnja 1993. godine o tom zločinu niko ništa ne zna, a cijela hrvatska javnost zna o Ahmićinu, o Stupnom dolu, a na desetke sličnih zločina niko ne spominje. Znači ja ovdje osuđujem svaki zločin i pijatet svim mrtvima i u Ahmićinu i Stupnom dolu, ali je zanimljivo da hrvatska javnost ne spominje zločine na desetke i veći zločin od Ahmića i Stupnog dola, a samo se spominju zločini koji su napravili Hrvati. Znači, idemo dalje. Želim spomenuti nakon ovog zločina u Trusini općinu Travnik, gdje je taj 8. lipanj bit će crnim slovima upisan u povijest općine Travnik. Ja ću spomenuti tog dana samo neke zločine. U selu Maljina Bikoši ubijene su 34 hrvatska civila. Mnogi od njih su ubijeni ritualnim osjećanjem glave od postrojbe El Mudžahid. Također 8. lipnja u općini Travnik u selu Čukle je ubijeno 16 hrvatskih civila i zarobljenih vojnika. A 9. lipnja su ubijena još 2 civila. Zašto spominjen, odnosno još 2 Hrvata? Tog dana, 8. i 9. lipnja, majka Sarafina Lauš je ostala bez 3 sina i muža. Istog tog 8. lipnja 1993. godine u selu Šušanj, općina Zenica, ubijeno je 15 hrvatskih civila. Znači imamo 10. lipnja u općini Vitez ubijeno je 8 hrvatske djece od minobacačke granate, koja je ispaljena s položaja armije BiH na dječje igralište. Iako je tog dana, to je bilo večernji sati, iako je tog dana bilo potpisano primjer između armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a koje je trebalo nastupiti na snagu u 14 sati, između 19 i 20 sati od te granate je ubijeno 8 civila, odnosno 8 djece, 5 djece je ubijeno na licu mjesta, a 3 djece je podleglo u bolnici u Novoj Biloj. Zatim imamo 13. lipanj, znači 93. godine u općini Kakanj, u selu Kovači, gdje je zbjeg od 200 hrvatskih civila opkolile postrojbe armije BiH i ubili su 16 hrvatskih civila i tada majka Anca Jurić, gledajući na svoje oči, ostaje bez 3 sina i muža. Znači, majka Anca Jurić je više puta svjedočila i u Sarajevu i u Hagu. Nikad niko nije podigao optužnicu za ubojstvo njezine djece i ostalih civila, kao ni za ubojstvo djece Sarafine Lauš, iako se znaju počinitelji tih ubojstava. Znači, u općini Jablanci 28. srpnja 1993. godine u selu Doljani ubijeno je 40 civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, pa u selu Grabovica 8. na 9.1993. godine ubijeno je 32 hrvatska civila, pa 14.9.1993. godine u selu Uzdol općina Rama ubijeno je 29 civila i 12 zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. U svim ovim zločinima je puno djece, žena, staraca. Zatim imamo
selo Kiseljak, općina Žepče, gdje je ubijeno 12 hrvatskih civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane 16.8.1993. Križančevo selo, 22. prosinca 1993. kad su ubijena 63 hrvatska civila i zarobljena pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Pa također općina Vitez, Buhine kuće 9.1.1994. godine, kad su ubijeni 25 hrvatskih civila i zarobljeni pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Rećemo, između ostalog, tu je ubijena Anica Grbavac, koja je imala tada 21 godinu, u naručju sa svojim sinom Danielom Grbavcom, koji nije imao ni punu godinu dana. I ogroman zločin koji je se desio Hrvatin u Bugojna. Znači, u Bugojnu je za vrijeme rata, a uglavnom u većini slučaja nakon prestanka sukoba ubijeno 98 civila i zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, a još za 19 zarobljenika koji su odvedeni iz raznih logora općine Bugojno se još traga, njihova tijela nikad nisu nađena, iako postoji i niko za te zločine nije odgovarao, iako, odnosno niko od viših zapovjednika za te zločine nije odgovarao, iako postoji prepiska od tadašnjeg zapovjednika operativne grupe Vrbas Selme Cikotića i zapovjednika korpusa Hadži Hasanovića, koji se u prepiska traži da se iz logora pošalju određeni zapovjednici i nakon tih prepiska ti su zatvorenici traženi da idu u glazbenu školu u Zenica i od tada im se gubi svaki trag. Niko nikad nije ta dva gospodina pozvao na tu odgovornost, a sad se dotični general Cikotić, SDA ga predlaže da bude ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Pratimo to sve, nažalost. A evo, imamo još, teško mi je to reći kad sve svedemo na to da imamo još malo vremena, 2-3 minute, ali moram citirati pokojnog Gojka Šuška koji se obratio Hrvatima na skupu u Livnu nakon početka rata u BiH, između ostalog i ovih riječima. Nalazi se to ovdje u knjizi, sam pronašla i beskrajno mi je drago što sam došla do tog citata. Dakle, citiram. Vi niste pomogli ni hrvatskom narodu u Herceg Bosni, ni Hrvatskoj republici koja je matica svih Hrvata, ako musliman u Livnu i Srbin u Mostaru ne bude imao ista prava kao i Hrvat. Jer to je samo garancija da će Hrvat u Sarajevu i Hrvat u Banja Luci i Hrvat u Zenici imati svoja prava. I ako oni prema nama učine zločine, onda dokažimo da nas ni vjera ni civilizacijska tekovina nije uputila na to i neće dozvoliti da im uzvraćamo istom mjerom. Evo što reći nakon ovoga. Možda ove zadnje 2 minute imate sad sljedećih dana. Promocija u arhivu je doista bila prekrasna. Sljedećih dana vas isto čeka puno njih. Dolaze li ljudi? Tko su ti ljudi koji dolaze? Jesu li to ljudi koji su podrijetlom iz Bosne i Hercegovine? Jesu li to mladi ljudi? Meni je drago što dolaze mnogi ljudi. Ljudi koji nisu bili sudionici rata, koji interesira povijest Hrvatska domovinskog rata, koji interesira stradanje Hrvata u Bosni i Hercegovini i općenito stradanja Hrvata u domovinskom ratu, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u Republici Hrvatskoj. Kao što ste vidjeli u Hrvatskom državnom arhivu, bilo je ljudi svih profila, od političara, povjesničara, raznih intelektualaca, mladih ljudi, branitelja. Evo, mi u naredna 3 dana imamo 3 promocije. Pozvani smo u Sisak od biskupa Košića u biskupiju, pa idemo onda u Osijek, idemo u Vukovar i mislim da ćemo sad ovog ljeta stat s promocijan i nakon ljeta ćemo nastaviti s promocijom ove knjige. Objećemo cijelu Hrvatsku, cijelu Bosnu i Hercegovinu, objećemo dijasporu, želimo upoznat prije svega međunarodnu javnost, tako i domaću javnost, o istini o domovinskom ratu i o stradanju hrvatskog naroda i zločinima nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I na kraju želim upoznat hrvatsku javnost da naš projekat s ovom knjigom nije završen, da mi želimo i nastojat ćemo da po ovoj knjizi snimimo dokumentarni
film u serijama, tako da naši budući naraštaj znaju istinu o Domovinskom ratu i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da nam se ne ponavlja povijest ova iz Drugog svjetskog rata, da se zločini nad Hrvatima negiraju, umanjuju, prešućuju, jer u većini slučaja zločini koji su napravljeni ovim drugim u ovom ratu napravljeni su pod zvijezdom Petokrakon i Kokardon, ko što su napravljeni i oni nakon Drugog svjetskog rata. Generale, hvala vam puno. Hvala što ste bili gost. I hvala svim vašim suradnicima koji su pridonijeli da ova knjiga nastane. Ja vjerujem da će u diljem svijeta završiti u našim konzulatima, u međunarodnim institucijama, onima koji se bave povijesti, doći tamo gdje joj je zapravo mjesto. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili s nama ovih sat vremena. Evo, u nedjelju biramo što će se dogoditi, što će se događati ovdje u Hrvatskoj, ne za mjesec dana, ne za godinu dana, nego što će biti s nama u sljedećih 4 godine. Ja vas lijepo molim, iziđite svi na izbore, dobro promislite koga zaokružite. Mi vam ne sugeriramo, želimo da, svi mi zapravo želimo da nam u Hrvatskoj svima zapravo bude dobro, a vi procijenite tko je taj tko bi tu blagodat u odnosu na druge možda mogao bolje ostvariti. Vidimo se za tjedan dana i vjerujem da ćemo uz ostalo malo i analizirati što se to dogodilo u nedjelju. Srdačan pozdrav!